Mikulić, predsjednica Nezavisnog sindikata radnika HEP-a, drugog po veličini, znači to je reprezentativni sindikat. U ime reprezentativnih sindikata ja bih pozdravila odluku vlade o dokapitalizaciji Hrvatske elektroprivrede iz državnih sredstava, jer to je znak da neće biti privatiziran za sada. Reprezentativni sindikati, to već znate, su protiv privatizacije i ova uprava je, koliko znamo, protiv privatizacije. I ovo je način da se sačuva HEP i zato zahvaljujem u ime sindikata vladi što je poduzela te mjere. Što se tiče ovog skupa danas, to je čisti politički skup. Denis Geto je visoki dužnosnik Radničke fronte. Inače, mi imamo kolektivni ugovor koji važi. Trenutno smo u procesu utvrđivanja reprezentativnosti, znači proces pregovora je počeo. Povjerenstvo za utvrđivanje reprezentativnosti utvrđuje reprezentativnosti. 17.4. očekujemo, ističe rok i počinju pregovori. Mi ćemo o pravima radnika razgovarati za stolom po zakonu onako kako to uvijek i radimo. HEP je uređen sustav, ja nemam iza sebe članove, moji članovi su danas na radnim mjestima, na stupovima, u jarcima i oni su oni koji osiguravaju Hrvatskoj da živi u svjetlu. I zato ne volim kad neko poput Tehnosa i Geta prijeti građanima iskapčanjem struje radi naših plaća, zato što mi nismo neprijatelji hrvatskih građana, nego smo također hrvatski građani i mi smo u službi hrvatskih građana. I sami znate, kad god se nešto desi, potres i Gorski kotar, nevremena, da su HEP-ovci uvijek tu za građane i zato me posebno žalosti kada ovako negativnu sliku ostavljamo o sebi radi naših plaća. Mi ćemo svoja prava ugovoriti sa upravom kao i uvijek na zakonit način onako kako se to radi. Interesu svima i mi u pregovorima sudjelujemo. Mi smo već upravi poslali naše zahtjeve koji trenutno ne mogu biti javni jer kreću pregovori. Ne bilo bi neozbiljno da idemo s detaljima pregovora. I recimo, bilo vam je u prosincu je bio kolegi direktora. Uvijek nas tradicionalno uprava zove i sindikate i direktore i svih gradova, to vam bude 100-tinjak ljudi. I tada predsjednik uprave podnosi izvješće o stanju i poslovanju u HEP-u. Denis Geto ne dođe na to. I onda ga poziva na svoj sastanak i proziva ga da mu dođe podnijeti izvješće. Znate, mi svi dođemo. Dolazimo na sjednice glavnih radničkih vijeća, raznih sastanaka, tamo skupljamo informacije, obavještavamo članove. Denis Geto to ignorira i onda nas proziva, čujete, kaže, uprava si našla sugovornike. Nije uprava našla sugovornike, nego zakon o reprezentativnosti postoji u ovoj zemlji, znači članovi su našli svoje predstavnike. A zakon o reprezentativnosti je rekao ko može pregovarati s upravom. A članovi valjda znaju zašto su poklonili povjerenje nama ili njima. Još bi samo rekla, oni uvijek prijete da će iskopčati struju, to je bilo, sjećate se, i prije par godina, isto gospodin Geto. On ima u HEP grupi bez HOPS-a oko 700 članova i to su uglavnom smjenski radnici. Oni su svi na popisu onih koji ne smiju štrajkati. Znači i da žele, oni to ne mogu. Tako da građani mogu mirno spavati, HEP-ovci su tu da im osiguraju svjetlo i tu su da bi im bilo toplo. Tu smo za građane, a ne protiv građana.